održana je prezentacija o 3 godine mandata aktualne bjelovarske gradske vlasti. Gradski čelnici tako su se dotaknuli svega onoga što je posljednjih godina napravljeno za dobrobit Bjelovara i njegovih stanovnika, poput brojnih investicija u školski i vrtićki sustav. Cijena vrtića za naše roditelje je sa 750 pala na 500 kuna. S druge strane, sve vrtiće smo i energetski obnovili, uložili u njih još dodatna sredstva. Samo kroz projekt Vrtići po želji roditelja je uloženo 14 milijuna kuna u zadnjih godinu dana u naš vrtićki sustav. S druge strane, kada govorimo o školstvu, gotovo sve škole na području grada Bjelovara su obnovljene. Uložili smo dakle u infrastrukturu. U sljedećem mandatu planiramo i izgradnju područne 6. osnovne škole, to jest područne škole 4. osnovne škole ili ono što se nekad zvala 6. osnovna škola. Dakle, i taj segment smo odlučili napraviti upravo iz razloga što je Bjelovaru treba jednosmjenska nastava, a s druge strane, sad kada obnovimo sve škole, one su mirne sljedećih 20 godina i sav onaj novac koji treba biti namijenjen za sljedećih 20 godina da se krpaju škole, sad će taj novac biti usmjeren upravo izgradnju nove škole, jer sad imamo te mogućnosti. U zadnje 3 godine ostvareno je, ili je u realizaciji, 150 milijuna kuna europskih sredstava, dodao je gradonačelnik Hrebak. Zna se već naša, rekao bih, temeljni model s 1 kunom gradskom, pokušavamo izvući 4 ili 5 kuna iz europskih fondova. U sljedeće 2 godine će se na području grada Bjelovara, dakle tom logikom, investirati negdje oko 500 milijuna kuna, što europskog novca, što gradskog novca, što je ogromna svota novca koji će se, dakle praktički najveći projekt u povijesti grada Bjelovara, aglomeracija je u biti najveći dio toga. 3 godine mandata obilježava i niz investicija u komunalnu i vodnu infrastrukturu. Projekti tipa izgradnja kanalizacije u Trojstvenom Markucu, u Križevačkoj cesti, ukupno vrijedni 15 milijuna kuna, dižu komunalni standard, dakle na 80% priključenosti građana grada Bjelovara komunalnom sustavu, odnosno odvodnji. Do izražaja je u ove 3 godine došao i rast gospodarstva, kao i potpuno ukidanje prireza. Grad Bjelovar je najveći hrvatski grad bez prireza. Gospodarstvo samo po sebi, dakle pokazali smo i u ovoj korona krizi koliko brinemo o gospodarstvu i najviše smo jedini grad u Hrvatskoj praktički koji je najviše toga dao upravo gospodarstvu. Povećan broj radnih mjesta u gradu Bjeloru u trenutku kad smo preuzeli grad i u današnje vrijeme, mislim da dovoljno govori sam za sebe. S druge strane, znajete sami da je grad Bjelovar postao najpoznatiji upravo kroz transparentnost i transparentno vođenje javnih financija, sasvim jedan drugačiji model. Grad je danas digitaliziran, s druge strane, dakle, ubrzavamo određene kvalitetne javne servise prema građanima i kada to sve sumiramo, mislim da imamo puno razloga za zadovoljstvo. Mislim da možemo svi biti generalno zadovoljni sa te 3 godine. 3 godine, čak kad, rekao bi, i kad bi ovo bio zadnji dan našeg mandata, mislim da je taj mandat odrađen na zadovoljstvo svih nas i da kad pogledamo trenutak kad smo kretali u tu priču i sadašnji trenutak, ono sve što smo napravili, definitivno možemo biti zadovoljni. Ako gledam sa strane moje stranke koja je sastavni dio te koalicije, naš predizborni program koji je bio u ovim izborima je u onim svojim najbitnijim segmentima ispunjen, odrađen, a cilj politike je ispuniti predizborni program koji ste imali prije izbora. Tu su neke sitnice od, ne znam, kokica i sokova u ovom kinu koje se mogu konzumirati sada, pa do nekih projekata koji su bili možda i naglasak moje kampanje, kao što su udžbenici, vrtići i slične stvari koje su konačno dovedene na onaj segment, na onu razinu koju mislimo da zaslužuju. Da još ima prostora, ali treba ostaviti nešto i za iduće mandate i za iduće gradske vlasti. Ono što je bilo svakako olakšanje ovog mandata, to je jedan potpuno novi zaokret državne politike koja je pustila europske fondove u pravom smislu te riječi i naveliko pomogla ne samo gradu Bjelovare, nego svim gradovima i županijama da postanu gradilišta. To se kod nas itekako vidi, tu šansu je gradonačelnik, gradske službe i svi mi smo u potpunosti iskoristili i praktički na svakom uglu je neko gradilište. Treba svakako spomenuti i projekt Bjelovarskog doručka, po kojem je Bjelovar postao itekako prepoznatljiv u Hrvatskoj. Riječ je o projektu koji je grad Bjelovar pokrenuo sa željom da lokalni poljoprivredni prehrambeni proizvodi budu zastupljeni u vrtićima i školama u Bjelovaru, a proizvođači iz bjelovarskog kraja dobiju priliku za promociju, veći plasman na tržištu i bolju međusobnu suradnju.